Ako ste poželjeli jesti nešto jako fino, jako sočno i da je prilično brzo gotovo, ja vjerujem da će vam se ova sočna torta sa narančama sa čokoladom jako, jako svidjeti. Prilično je neobično, zato što za ovu tortu trebate imati naranče koje prethodno moramo smrznuti. Vidjet ćete kad gleda recept zašto je tome tako. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili na vrijeme obavješteni o novim Recipeci video receptima. Idemo sada ispeći tu tortu. Ovako, za ovu tortu trebaju nam 4 cijela jaja, no jaja ćemo prije nego što krenemo miksati razdvojiti bjelanke i žumanjke. Kako bi nam torta bila što onako rahlija, s obzirom da za ovu tortu biskvit je onako mastan, ide u njega i jogurt, ide nam i ulje. Potrebno je da imamo nešto od čega će taj biskvit biti još onako rahliji. Znači svakako preporučam da se razdvoje bjelanci i žumanjci. Žumanjcima ćemo dodati svu predviđenu količinu šećera i vanilin šećer, pa ćemo za početak to izmiksati ručnim mikserom dok ne postane onako svjetlo žuta masa. Zatim ćemo dodati svu predviđenu količinu ulja, pa ćemo za početak spojiti to ulje sa žumanjcima i sa šećerom, a nakon toga idemo dodati na izmjenice sve ostale sastojke. Dodajemo malo ruma za intenzivniji okus i finu aromu. Prašno. Jednu cijelu vrećicu praška za pecivo. Jogurt. I ostatak brašna. Ovako izrađenoj smjesi od žumanjaca i svih ostalih sastojaka dodajemo snijeg od posebno istučenih bjelanjaka. Dodat ću ga u dva navrata, tako je jednostavnije promiješati. I obavezno ovaj snijeg od bjelanjaka treba umješavati ručno ili pjenjačom ili špatulom ili bilo kakvom kuhačom. Kada smo sve ovako lijepo spojili, pripremite si kalup za torte, neka bude idealno 24 cm promjera, jer ako budete imali veći kalup od ovoga, torta će ispasti malo preniska. Mislim ništa zato, ispast će to ok, ali bolje da bude 24, a onaj promjer od 22 cm je malkice premali, znači meni je idealna 24 promjer. I naravno taj kalup za torte mora biti ili jako dobro nauljen i pobrašnjen sa svih strana, znači i po dnu i po rubovima, ili ga obložite ovako papirom za pečenje kako sam to ja napravila sada. Istresemo ovu biskvitnu smjesu, lagano je ovako poravnamo. To je to. Malo ćemo još ovako protresti kako bi stvarno bila onako lijepa glatka po cijeloj površini i to je to. Pečnica nam mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i ovu ćemo tortu peći nekakvih 40 minuta. Nakon 40 minuta provjerit ćemo ubodom čačkalice kroz sredinu da li je torta pečena i ako nam ta čačkalica izađe sa komadićima mrvica, onda ćemo ostaviti tortu u pečnici još dodatnih 5 minuta. Svakako mora biti ta provjera, a onda idemo dalje. Evo ga, kada nam se kolač ispeče, da vidimo, da, evo, lijepo se ispekao, čačkalica je ostala suha. Još dok je ovako topao, ma šta topao vruć, idemo ga izvrnuti iz ovog kalupa i maknuti ovaj papir za pečenje. To radim dok je kolač još topli iz razloga jer se puno lakše tada ovaj papir za pečenje makne nego kada mi se kolač ohladi. Znači, morate samo biti pažljivi jer iako se radi o masnom papiru, ne smijemo ga trgnuti onako naglo kako ne bismo povukli veću količinu površinskog biskvita, znači samo malo po malo. I za sada je to to. Sada ovaj biskvit moramo ostaviti da se ohladi na nekakvu sobnu temperaturu. Preokrenut ćemo ga na pravu stranu i onda ćemo ga tek dok je prohlađen recati na pola. Znači imamo tamo dovoljno vremena da možda popijemo jednu brzu kavicu i da naribamo smrznute naranče i da pripremimo čokoladu koja i sve to pomiješamo da bismo dobili kremu. Neću vam dati sve, budite s nama kad ga prerežemo pa ćete vidjeti o čemu pričam. Kako sam rekla na početku, ovo je kolač koji je u stvari onako prilično jednostavan. Nema tu kuhanja kreme, pa nema mogućnosti da vam nešto ne uspije stvarno ispeći se biskvit, ali morate se sjetiti
Početi kolač raditi na vrijeme. Na vrijeme znači barem 2-3 sata prije, zato što vam se naranče moraju potpuno smrznuti. Znači, za ovaj kolač trebaju nam dvije cijele naranče koje morate prethodno oguliti i staviti u jednu vrećicu i u zamrzivač, da bismo ih mogli naribati. Upravo to što su smrznute, dovodi do toga da se ruke onako zebu jako jer je hladno, ali tu je jedini način da ih u stvari naribamo. Možete ovo naravno napraviti u nekom kuhinskom stroju ako ga imate, ali evo, ovaj stari dobri način da ribeš je možda i najučinkovitiji. Opet će, gledaj kako je pocrvenilo. Još malo. Sada kada smo pripremili sve komponente, biskvit nam se rashladio, naranča smrznuta je naribana, morali smo utopiti još i čokoladu sa maslacem. Čokoladu možete topiti u maloj posudici na laganoj vatrici, a možete i u mikrovalnoj. Idemo sada prerezati biskvit, znači on se ohladio i moramo ga prerezati na dvije podjednake kore. Najlakše mi to napraviti ako imate nož sa stvarno ovako dugim ovim sječivom, a ako nemate možete se poslužiti i koncem kako biste što ravnomjernije prerezali ovaj naš biskvit. Ok, dobili smo znači dvije kore, evo nam ova gornja, vidite kako je lijepo žut i kako ima jako, jako puno rupica. E to vam je zato što smo razdvajali žumanke i belanke u početku. I sada ćemo samo ovaj donji dio koji je u stvari podloga naše torte staviti na podložak ili na stalak ili na pladanj za torte na kojem ćemo tortu i poslužiti. Ok, a mi sada idemo napraviti kremu za tortu. Za ovu našu kremu treba nam ovaj gornji dio biskvita. Jesam ga potrgala, nekad sam ga i trebamo ga potrgati. Znači, uz pomoć svojih ručica natrgajte ovaj biskvit na što sitnije možete. Nije to problem, zato što je biskvit jako, jako rakli i bez problema se to može napraviti ovako prstima. Sada ćemo jednostavno spojiti ovaj razmrvljeni biskvit, smrznutu naranču naribanu na sitnima. Pa ćemo prvo pomiješati malo tu naranču sa ovim biskvitom, znači sa jednom kuhačem ovako da se lagano samo sjedini, ne do kraja. Dodat ćemo ovu otopljenu čokoladu sa maslacem. Sve točne količine namirnica koje sam koristila napisat ću vam dolje u opisu ovog videa. Čokoladica je tu i pekmez, znači pekmeza nam treba jedno pa 4 žlice pekmeza. To može biti ili pekmez od naranče, idealno bi pasao u stvari pekmez ili džem od naranče ako imate, ako ne može dobro doći i pekmez od šipka ili od marelice. Znači polovicu ovu predviđenu pekmeza stavimo u ovu smjesu. I sada je vrijeme da to sve skupa spojimo u jedinstvenu kremu. Lakše ćete to napraviti uz pomoću miksera. Ovaj donji dio biskvita koji nam je u stvari podloga premažemo sa onim ostatkom pekmeza i rasporedimo znači preko cijele površine. I naravno vrijeme je za ovu finu kremicu sa narančama koju smo napravili. Evo je ovdje, znači nakon miksera dobro je još izraditi malo sa ručno sa nekakvom špatulom i nanesemo odmah svu tu količinu kremice preko ovog našeg biskvita. Vidite i sami kako se u strukturi ove kreme sada naziru komadići čokolade. Iako smo stavili otopljenu čokoladu, otopljena čokolada se u dodiru sa onim još uvijek zamrznutim narančama koje su bile sagrijevene, jako onako skrčila se, skrutnula se i ohladila i ostali su mali sitni komadići čokolade. Znači, fantastično nešto. Teško ću vam to u stvari uopće opisati, morate probati napraviti ovu tortu i onda će vam biti jasno o čemu pričam. I kruna svega na kraju je zalijevanje čokoladnom glazurom. Čokoladna glazura napravi se tako da se otopi opet čokolada sa maslacem uz dodatak suncokretovog ulja, jedno 2-3 žlice jer od suncokretovog ulja imat će glazura onaj lijepi sjaj. I naravno laganim pokretima zagladimo sve preko cijele površine torte. Sa ukrašavanjem ove torte naravno možete se poigrati, možete ovu čokoladu ovako pogurati skroz do ruba pa pustiti da ona onako polako curi po rubovima. Naravno pri tome osigurajte da će vam ta čokolada ostati na nekakvom podlošku ili tanjuru, znači ne da vam sad
iscuri svuda okolo, a možete je samo ovako malo, malo do ruba da ništa ne curi sa strane. Također možete gore ukrasiti dodatno sa slatkim vrhnjem, možete se poigrati nekakvim božićnim dekoracijama ako radite ovu tortu za Božić, kao što ćemo mi na primjer ove godine. Možete osušiti kore naranče, znači naražete jednu naranču, ostavite na radijatorima negdje na toplome ili sušite u pečnici tanko narezanu koru naranče koja će nakon sušenja postati baš onako jako lijepo dekorativna. To je to, čokoladu smo rasporedili, moramo sada ostaviti da se ona potpuno stisne, kako i u stvari da se ova kremica ipak onako malo spoji sa onim donjim biskvitom, kako bi se ona lijepo mogla poslužiti. Naravno, čuvajte ovu tortu nekako na hladnome do trenutka posluživanja i uživajte u svakom zalogaju jer stvarno je fantastična. Ljudi dragi, nadam se da vam se torta svidjela, naravno pišite mi u komentarima kako vam je ispala kada ste radili i budite uz recipeciju neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!